Počela je berba smokava, slasnog slatkog voća čiji je miris neodvojiv od palete onih krasnih mirisa Mediterana, ali i žilava je ona, korijenje joj je duboko, pored nje ništa ne uspjeva, predatorski crpi i zadnju kap vode u kamenu. Pa se berba plodova punih slatkoće nekako poklapa s predizbornim vremenom u Hrvatskoj. Smokva se u dijalektalnom govoru naziva i figa, pa su za nju vezane i pučke uzrečice iscrpljene iz iskustva. A kako su Hrvati narod velikih očekivanja, potom još većih razočarenja, nerijetko umjesto ispunjenih obećanja dobiju frišku figu ili suhu smokvu. Na friške fige i suhe smokve sve miriši u ovim izvanrednim parlamentarnim izborima koji slijede. Govore svi svašta na sve strane. Petrina je napravio hologram virtualni Petrina, ali nije jedini koji je samodopadan. Ovi izbori do duše jesu iskorak u demokratizaciji Hrvatske. Događa se nešto što je još prije 5 godina bilo nezamislivo, ali i dalje se ne nude rješenja. A izostaju i pitanja tipa koje konkretno rješenje nudite. Uglavnom su to obećanja, tipa Lovrinovićevi koji bi, pazite, u javnom sektoru otvorio 200.000 novih radnih mjesta, kao da smo u socrealizmu. Odnosi sa Srbijom i dalje su u fokusu. Hrvate ne zanima hoće li Hillary pobijediti u Americi, što je za nas puno važnije od toga što govore Vučić i Nikolić. Skužio je to Milanović, uletio u politički prostor desnice i napravio cijeli dar mar. Big shit. Amor, Bosna i Hercegovina nije država. A vlada je Beogradska čaršija. To nisu naši. Samo da nisu naši, nego se ponašaju bahato. I kada su u pitanju odnosi sa susjedima, ne sa manjinama u Hrvatskoj, na kojima se neke stranke, prije svega HDZ, uvijek prigodno prije izbora malo iskale, da im malo utjeraju strah u kosti, ali su jako dobri sa ekipom u Beogradu. Izjavama koje više liče na raspravu u nekoj krčmi i koje nam štete u odnosima sa susjednim državama. Nakon što se u jeku protuustaškog desničarenja pohvalio svojim djedom Ustašom, sad se pred vođama šatoraša koji su ga rušili, junače izjavama poput jebani se za dom spremni. Uz to je još jednom manifestirao svoju sklonost da vrijeđa i ponižava druge ljude i narode. Ovaj put za šaku glasova druge države proglašava šakom jada i veliki pa čak ako je i od Zorana, previše je. Cijelom skandalu prethodio je sastanak šefa SDP-a sa braniteljima. Nije ovo prvi put da se to inkognito snima, ali je prvi put da tako nešto objavljuju mainstream mediji. Prvi put je to dospjelo u javnost pretprošle godine jer su Milanovića snimali sudionici sastanka iz bivšeg šatora. Klem je sad dao intervju Tanjugu. Zna li on uopće što je to Tanjug u svoj biti? Milanović ruku na srce nije rekao ništa što već nije govorio i što ne znaju njegovi politički suparnici skupa s njim stasali u Ministarstvu vanjskih poslova, jer to je isto govorio i onda. Snimku je jedna srpska privatna televizija imala prije svih hrvatskih medija i to baš ne sliči na Milanovića. Nema on tih obskurnih veza. Pravo pitanje za njega je samo jedno. Zbog čega dok je bio premijer nije imao strategiju blokade Srbije, osobito nakon za Hrvatsku povoljne presude po tužbi za genocid, zbog čega je sve prepustio bivšoj ministrici Pusić i Jošku Klisoviću, koji je cijeli mandat bio zadužen za Srbiju i nije učinio ništa. Isto i za Pupovca. Zašto nije na takav govor reagirao kad je Milanović predsjednicu nazvao šakom jada, jer to je i njegova predsjednica. Ne misli valjda da mu je šef države Nikolić. Zanimljiva gibanja događaju se i na manjinskoj sceni. Pojavila se nova stranka Srpske nacionalne manjine koju predvodi vukovarski odvjetnik Jovan Ajduković. Pupovce i njegove prozivaju za navodne financijske, ali ideološke muljaže na štetu Srba u Hrvatskoj. Njihova, naša stranka, nudi drugačiji, moderan modus za našu najbrojniju nacionalnu manjinu, utemeljen na poduzetništvu i uključivosti. Prvo, kad je riječ o Bosni i Hercegovini, ja kao predsjednik HDZ-a i kao čelnik stranke koja će osvojiti najveći broj mandata i koja će, siguran sam, formirati novu vlast, pristupa Bosni i Hercegovini s poštovanjem, s dignitetom. I moja jasna poruka Srbije je smiriti tenzije, riješiti problem. Plenković je na ovaj način odgovorio Milanoviću u atmosferi političkog cirkusa u kojem su se u kritici Milanovića Pupovac i Hasanbegović našli na istoj strani. Plenković se sastao s braniteljima zbog srbijanskih optužnica napisanih još početkom 90-ih kao dijelu dugoročno osmišljene srpske politike, a Hrvatska se još za mandata Jadranke Kosor u to zamotala kopile u kućine i nikako da se odmota. Zakon o ništetnosti bi trebalo dokinuti jer on je donesen na naglo i bez promišljanja i sad priječi Hrvatsku da od Srbije dobije tu dokumentaciju, a bez uvida u nju teško da se išta može poduzeti. Zakon o ništetnosti osobe s tih optužnica i onako ne štiti nigdje izvan teritorija naše države, niti je relevantan za Interpol. Nitko, osim Ruže Tomašić, se suvislim i temeljitim prijedlogom ne očituje o izmjeni zakona o ovrsi koji je legalizirana pljačka naroda. Govoriti o zabrani ovrhe nad jedinom nekretninom nije suština izmjene ovog zakona koji izgleda kao da je izašao iz kuma 3. Tko se tim temeljito zabavi dobit će najviše na izborima. Ideološka pitanja ne mogu i ne smiju biti paravan za reformu tog zakona
kao i za čišćenje svake vrste rak rane Hrvatske, a to je pravosuđe. Sve u svemu i ovo je kampanja sa previše ideologije, a premalo ideje, a ideja je u srži politike, ne ideologija. U tjednu koji je za nama, okolica Šibenika je veliko požarište. Tehnički premijer je bio na radnom sastanku sa Merkel u Berlinu bez da se konsultirao sa predsjednicom. Njemačka u relacijama sa Srbijom Hrvatskoj nije pouzdan partner i snažno je lobirala protiv bilo kakve blokade srbijanskih pregovora. Tehnička vlada pak nije tu znala kontrirati pronaći saveznice među drugim zemljama EU članicama. Ono što nam je i ovog tjedna ispunilo srce u svakom pogledu su naši olimpijci koji su se sa odličima vratili kući. Njihovi dočeci nas nekako uvijek ujedine i dignu, ispune nas ponosom koji kao da smo negdje pogubili, ispustili olako i usput. Podsjete nas na žive kucavice našeg identiteta koji je važan i bez kojeg brzo izgubimo sami sebe. Hvala im na tome. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj.